Jutros, nakon gotovo punih 10 sati rada, završila je sa radom sjednica Zastupničkog doma Sabora Hrvatske Republike Herceg-Bosne. Zastupnici su jednoglasno usvojili 5 zaključaka koji se odnose na prethodne i buduće razgovore u Ženevi. Prije nego što čujete zaključke, samo napomena da će oni, kako je Sabor odlučio, biti povučeni ukoliko muslimanska i srpska strana do 15. listopada prihvate u cijelosti paket ženevskih sporazuma. A zaključci koje je Sabor u ime Odbora za nacionalnu sigurnost podnio Ivica Lučić glasi: prvo, povlačenje svih teritorijalnih koncesija, što znači pravo na sve slobodne hrvatske teritorije u Bosni i Hercegovini, kao i pravo na sva privremeno okupirana hrvatska područja, te povratak svih prognanika. Drugo, odbijanje svake rasprave o bilo čijem protektoratu nad Mostarom, glavnim gradom Hrvatske Republike Herceg-Bosne. Treće, odbiti svaku raspravu o bilo čijem pristupu moru Hrvatske Republike Herceg-Bosne. I četvrto, naložiti vladi Hrvatske Republike Herceg-Bosne izvršenje potrebnih radnji za obranu hrvatskog naroda i njegovih prava. Uz ovaj u Saboru je jutros usvojen i 5. zaključak u kojem se daje puna podrška deklaraciji Tuđman Izetbegović. Ovlašćuju se organi Hrvatske Republike Herceg-Bosna da nakon potpisa deklaracije Izetbegović-Krajišnik, koja je, kako je rečeno, na štetu očuvanja integriteta Bosne i Hercegovine, pripremi deklaraciju o miru između hrvatskog i srpskog naroda. Od brojnih istupa zastupnika Sabora izdvajamo još informaciju o proglašenju autonomne oblasti Žepča, koji je na Hrvatsku Žepča podnio zapovjednik Ivo Lozančić. Ona između ostalog glasi: želimo da se zaštitimo na tim prostorima jer nismo u mogućnosti da drugčije ostvarimo svoj san, jer nismo bili za Jugoslaviju koja nije bila po mjeri hrvatskog naroda, nismo bili ni za Bosnu i Hercegovinu koja je bila predviđena po mjeri takozvanog temeljnog naroda, muslimanskog naroda, jesmo zato da sačuvamo i očuvamo Hrvatstvo na tom prostoru. Sabor je istaknuo na kraju prihvatio i deklaraciju o ljudskim pravima u kojoj su sadržana, kako je rečeno, sva civilizacijska dostignuća međunarodnog prava.